Evo načelnice, čini se da je večeras bila tehnička sjednica, jel bi nam zapravo mogli prokomentirati malo komunalni doprinos i usklađenje sa tim komunalnim djelatnostima, dakle to su dvije recimo pa tehničke točke dnevnog reda. Točno, večeras je ovo vijeće bilo više tehničkog karaktera. Tu su samo morali smo uskladiti prema Zakonu o komunalnom gospodarstvu, prema Zakonu o komunalnim djelatnostima naše odluke. Komunalni doprinos na našem području ostao isti nepromijenjen, samo su neke tehničke točke su izmijenjene i to nikakve velike promjene. Recite, doprinos razvoju turizma i povećanju smještenih kapaciteta je zapravo kroz najnižu cijenu naknade za po krevetu. Zašto ste se odlučili upravo za tih 150 kuna? 150 kuna mislim da po meni je to puno, jer hvala Bogu da se neko želi baviti, da počne iznajmljivati na našem području, a znamo i sami da turizam nam je, puna usta su nam turizma. Mi samo govorimo da turizam na Jadranu nije, kontinentalni dio treba uključiti i doista se to pomak je veliki na našem području, a pogotovo od kad imamo turističku zajednicu Sasso-Sutlarsko dolina i Brigi, tu je veliki pomak i mislim da su nekoliko ljudi se odlučilo na iznajmljivanje svojih objekata, uskladili su prema tim kategorijama koje mora dobiti, ali mi smo samo tu jedan kotačić koji pomogne, nećemo sad ljude kažnjavati samo da rade i da mogu privrediti ovom dijelu Lijepe naše i da mogu za sebe nešto, ajmo reći, zaraditi. Onda je po meni čisto ta 150 kuna čisto cijena po krevetu. Mislim da ne treba tu brzati nikakve velike cijene. Izrazili ste zadovoljstvo nalazom državne revizije, ali i zabrinutost, jer očigledno sve više djelatnika bi trebalo u općini raditi da bi zapravo mogli odgovoriti zahtjevima ovog vremena. Pa, znala sam državne revizije, sam zadovoljna i to sam i sama i naglasila. Jest, to stalno govorim, da Ministarstvo uprave je u Tuhelju isto pokazalo jedan slijed događanja kako će se to sve razvijati u Republici Hrvatskoj. Očito svi mali koji jesmo, koji nećemo moći sami pod navodnicima opstati, očito će se neke općine morati same ugasiti. Mi smo, hvala Bogu, još na nekakvom, ajmo reći, negdje u sredini, borimo se, imamo dvije cure i pročelnicu na 4 sata zaposlenu i zadovoljna sam sa tim radom koji smo postigli da to sve skupa pratimo, jer svaki dan nam je sve više se spušta na lokalnu samoupravu, a gledajte, mogućnosti financiranja nekoliko djelatnika u ovom trenutku stvarno ne možemo. Borimo se sa projektima da se javimo na čim veći broj ministarstava i na čim veći broj fondova da se možemo nešto napraviti u općini, a onda dok pripremaš projekte za natječaj, tako ti nešto drugo ostane, ali presretna sam to ovih dana. Moramo reći da smo puno projekata prijavili, neki nam već su sad u tijeku, neki će se još realizirati. Mislim da po sve u redu. Isto tako ste najavili novu investiciju, rekonstrukcija vodovodne mreže, čini mi se, u Bijeloj Gorici. Tako je. Ide nam, mi imamo dva projekta na našem području. To je projekt Dubrovačke ulice u kraju Donjem i Bregovita. I treći projekat je kompletna zamjena cjevovoda od Svetog križa do cjeline, odnosno prema Pušći. Ovim dijelom priče projekti su gotovi i natječaj ide za Bregovitu ulicu u Bijeloj Gorici, a nakon toga ide, već se radi na projektnoj dokumentaciji, Dubrovačka ulica, koju ćemo također sanirati i riješiti, jer znamo da je dolje, da su nekad se radili vodovod po privatnim parcelama i da to konačno treba zamijeniti i staviti uz županijski ceste, odnosno uz lokalne naše ceste. Zadovoljna sam za sad, ali kako će dalje biti, vidjet ćemo. Dopunili ste dnevni red sa reciklažnim dvorištem, dakle, eto, to je isto jedna novost. Da, to je novost. Evo, u Brdovcu je sagrađeno reciklažno dvorište, ono dvorište
nije mi žao, evo susjedna općina, oni su se potrudili, to su odradili, to je bil naš projekat, mi smo imali sve gotovo, pa su mi mještani malo burgiraju u kraju i nismo to mogli realizirati, ali je realizirala općina Brdovica, mi smo potpisali večeras, odnosno donijeli smo odluku za suglasnost da ćemo to reciklažno dvorište koristiti naša općina. I naša i Dubravica i zajednički sa općinom Brdovica. Eto ga, to je to.